a upravo na obljetnicu jednog od najgorih zločina u novijoj povijesti genocida u Srebrenici na Osječkom ljetu kulture odigrana je predstava Da sam ptica u izvedbi Darije Lorenci Flac i Tarika Filipovića, a koja progovara upravo o progonu iz Bosne i Hercegovine. 95. godine, ne znam zapravo koliko se to u danima podudara, ja sam upisala, u stvari upisala sam Akademiju dramske umjetnosti, a negdje u tim danima se dogodio strašan zločin, evo danas čujem po televiziji da zapravo nezapamćen i nezamisliv bilja nakon Drugog svjetskog rata, jedna ogromna mrlja i sramota cijelog svijeta i Europe, jel? Naprosto je nezamislivo da se tako nešto moglo dogoditi i nezamislivo je teško bilo, ja mislim, svakom čovjeku koji se s tim saživio i malo nastaviti život. Za mene u tim godinama, kad sam imala, tad sam imala 19 godina, zapravo više sam razmišljala o završetku života i uopće o smislu da u njemu ostanem i uopće vjerujem da mnogi ljudi su imali takve misli. Mislim, kako nastaviti živjeti u svijetu kojem je moguće da se tako nešto dogodi? Mislim, šta je to? Pa ne, ova predstava u stvari neka oda svim tim ljudima koji su raseljeni, uglavnom ne svojom voljom, ljudima koji su, nažalost, poslije svega vidjeli ono čega nema, a ima i onih koji su vidjeli ono čega ima, pa su se vratili, počeli neke nove živote. Uglavnom, to su neke krhotine života, ti neki naše generacija koji su se rasuli po svijetu i sva ta pamet i ljepota i mladost je otišla i obogatila neke druge zemlje. Inače, radi se o mladoj predstavi koja još nije imala ni svoju službenu premijeru, a ako je suditi prema reakcijama osječke publike, još će dugo biti na daskama kazališta i to zasigurno ne samo u Hrvatskoj. A najmlađi su sinoć na Osječkom ljetu kulture mogli uživati u koncertu polaznika Osječke glazbene škole Franje Kuhača. Na njemu su se brojni polaznici ove škole predstavili sa malim glazbenim djelima te pokazali svoje umijeće pjevanja te sviranja na violini i glasoviru. Kako istaknula ravnateljica škole Sunčana Bašić, škola i ovim nastupom dokazuje svoju izvrsnost te im je čašto mogu zatvoriti ovogodišnji Oljkić. Na Osječkom ljetu kulture večeras još stignete na predstavu Popis, a u kojoj će se u režiji Aide Bukvić u 21 sat u Barutani predstaviti uvijek izvrsna Olga Pakalović. Posljednjeg dana Oljka u 19.30 u Gradskoj sveučilišnoj knjižnici bit će održana promocija knjige Razgovori ugodni, dok je u 21 sat ponovo u Barutani repriza Potpisa. U 21 sat, kao zadnji program Oljka, bit će izvedena drama Hrvatskog narodnog kazališta iz Zagreba Gdje se kupuje nježnost. Režiraju je René Medvešček, a u njoj će se uz ostalo predstaviti Darija Lorenci, Flac, Jadranka Đokić, Nina Violić i drugi.